to obična tkanina, srce mi ko najveća planina ponosa. Uhvati me navala kad se zavijori iznad naših glava, lijepe naše hrvatska zastava. Nije to obična tkanina, srce mi ko najveća planina ponosa. Uhvati me navala kad se zavijori iznad naših glava, lijepe naše hrvatska zastava. Dragi gledatelji, dobrodošli u spomenar koji je danas cijeli u znaku hrvatske zastave, ali isto tako i pripreme naših nogometaša, kako psihičke, tako i fizičke, da nam budu što bolji u sljedećim utakmicama koje predstoje. A naravno, dobri moramo biti i mi kao glasni navijači. Kako ćemo drugačije navijati nego naravno uz navijačke pjesme? Mnoge su lijepe navijačke pjesme, ali isto tako jedna se i istaknula već nekoliko godina. A danas smo zaista sretni što je naš gost upravo čovjek koju je napisao i otpjevao, i vjerujem da ćemo više saznati kako o samoj pjesmi, tako i o njegovom životu. S nama je naš dragi Ivan Mandić. Ivane, dobro nam došli. Hvala lijepa. Bolje vas našao. Možemo li na ti? Može, jer mi već duže vrijeme kontaktiramo. Pa, istina. Da. Ne moraš me dva put pitati, može. Ok, super. Evo, dogovoreno. Odmah se bolje osjećamo. Jel da? Da. Prirodnije. Zašto da bi radili branu između nas kad ona ne postoji? Evo, ovako, odmah si krenuo onako dobrim sportskim rječnikom, jel tako? Pa je. Ivane, evo, prije svega hvala ti što si došao, evo, u ime gledatelja i naravno moje, i to iz daleke Njemačke, posebno za emisiju Spomenar. Nije ti bilo teško? Ma nije mi bilo teško. Mm-hmm. Zapravo jako se radujem tome, zato što znam da će tu emisiju gledati moja mama koja je, tako reći, non stop ima upaljeno Laudato televiziju, mm-hmm, i ona, mislim da će se ona jako, jako radovati, mm-hmm, svemu ovome. I zato oprosti ćemo odmah pozdraviti dragu mamu. Kako se mama zove? Mara. Mamu Maru. Evo, veliki, veliki i najljepši topli pozdrav mami. Evo, moram te naravno i pitati. Svi smo pratili, nažalost, ovih dana i mnogo je naših ljudi koji pozdravljamo ovim putem, naravno, u Njemačkoj. Ti nam dolaziš iz Minhena. Kakvo je tamo stanje? Evo, ti nam sigurno možeš više od toga reći. Da, vjerojatno misliš na u vezi poplave. Poplave, tako je. Da, u Minhenu nije bilo ništa posebno, mm-hmm, kritično, ali već sa strana, recimo Dachau i prema Augsburgu, dramatično. Mm-hmm. A sam Minhen, evo, ja ne mogu reći da sam to sad doživio, osim što su neki podrumi poplavljeni, ali to voda je dolazila od nekud iz zemlje. Tako, mm-hmm, da, a mislim, Minhen nije poplavljen. Izar je porastao, rijeka koja proteče kroz Minhen, ali to je tako dobro regulirano u Minhenu da pored rijeke je napravljen još jedan kanal i onda to se tako fino regulira. Kad je viška vode, onda kroz kanal to ode na drugu stranu. Uglavnom, nismo imali poplavu u gradu, uh-huh, samo. Uh-huh. Evo, Ivane, kada smo spomenuli naravno naše drage ljude koje još jedan put pozdravljamo, ne samo u Njemačkoj nego u cijeloj našoj dijaspori, ne mogu te ni upitati, budući da si evo friško došao, kakav je evo osjećaj kad dođeš iz Njemačke u svoju domovinu? Koji su ti to neki prvi osjećaj koji te ispune kada dođeš u rodnu grotu? Pa, čovjek se osjeća jednostavno kao svoj na svome. Vrlo, mm-hmm, jednostavno. Osjeća se bolje, osjeća se drugačije. Imam osjećaj da mi je drugačiji zrak ovdje, da su, mm-hmm, drugačiji ljudi. A zapravo, to je samo vjerojatno u glavi, u mozgu, mm-hmm, u srcu. Mm-hmm. Osjećam se dobro. Mm-hmm. I baš imam želju što prije nazad se vratiti. Idemo mi sada malo o jednom malom fenomenu, mogu to tako reći, tvoje pjesme. Evo, i najavili smo je i čuli smo, a to je hrvatska zastava. Ja mislim da ona, o njoj bi se u stvari mogao snimiti jedan mali filmić sa sretnim završetkom ili, kako popularno volimo reći, happy endom. Da. Zanimljivo je da je ona nastala pa puno prije, 2018. godine. Jel da? Točno, pa da mi sada čujemo, evo, možemo možda u nekoliko dijelova da bude onako zanimljiv film. Prije svega, kako si ju ti napisao? Znači, kada je došla ta inspiracija?
da za napisati neku pjesmu potrebna je tako neka mala sitnica. Mm-hmm. Naprimjer, evo, sad ću se okrenuti za jednu drugu pjesmu koja još nije uopće izašla. Mm-hmm. Meni čovjek na internetu piše, ja sam pjevao u Splitu na dočeku naših reprezentativaca, nogometaša, kad su došli iz Katra. I meni čovjek napiše, a jesi li ti njima rekao da si ti Dinamovac? Mm-hmm. Evo. To je rečenica bila koja je mene potakla da ja napišem novu pjesmu. Neću o njoj pričati sad ništa jer to tek treba doći. Dobro. Hoću reći, jako malo čovjeku treba ko se bavi s time, uh-huh, da stvori neku pjesmu. Mala sitnica. Meni, ja sam se uvijek, kad god naša reprezentacija igra nogometna, uh-huh, ili kad god su nekakva zbivanja gdje dolazi naša himna, ja se svaki put sav naježim onaj, uh-huh, i odatle mi je zapravo, dobijem neki strašan ponos u sebi, valjda zato što sam ponosan, što sam Hrvat i što pripadam našem društvu, našem narodu. Odatle mi je krenulo, dakle, iz toga. Znate ono, kad imate sad, vidite, poredano naših 11 igrača, idem malo na nogomet, pa dođe kamera do Luke Modrića, pa ode na Vedrana Čorluku, pa na ove druge naše. Mislim, ja ih gledam i mislim, pitan se, Bože, kako se vi sad osjećate? Mm-hmm. Jer znate da vas svi, mi, koliko god nas Hrvata ima, u domovini gledamo. I u dijaspori gledamo. I sve su oči i nade uprte u njih. Uh-huh. I evo odatle, dakle, gledao sam naše reprezentacije, odatle mi je došla ta ideja da napišem tu pjesmu. Da zapravo napišem pjesmu o zastavi. Uh-huh. I po meni, moram napraviti jedan mali ispravak, po meni to nije uopće pjesma navijačka, uh-huh, nego jedna domoljubna pjesma, a navijači su je prihvatili kao, uh-huh, svoju. Da. Našli su sebe u toj pjesmi. Da, nekako valjda ja, vidiš, povezujem i navijačku pjesmu i odmah tu ljubav prema domovini. To mi je nekako kao jedno, mislim, nekako, jel da, spojim. Pa je. Da. Najviše, imam i ja isto taj dojam da se domoljublje, uh-huh, najviše ispoljava na utakmicama gdje se, uh-huh, čovjek totalno opusti i prepusti se tim osjećajima, uh-huh, i eksplodira doslovno i možda čini neke stvari neki put koje u nekom drugom stanju ne bi sigurno napravio. Da. Jedno malo pozitivno ludilo, jel da? Ma to je, evo, to je super rečeno. Baš ono, baš tako, pozitivno ludilo. No dobro. I dakle, pjesma je nastala, bila je 2018. godina. Mi smo bili zlatni, odnosno srebrni, jel tako? A mi smo srebrni sa zlatom. Sa zlatom, zato i kažem. Međutim, pjesma, je li ona odmah zaživjela? Jer ja sam je čula ipak nešto kasnije. Što se dogodilo? Da. Jako je zanimljivo. Da, ja sam pokušao da dođem do nekih naših reprezentativaca. Mm-hmm. Ne bili slučajno oni podigli pjesme, jer oni su jako svi ti dečki su dosta popularni u medijima. Mm-hmm. Međutim, a ja sam tako reći anonimus. Mm-hmm. Bio? Pokušao sam da dođem do naših igrača, međutim nisam uspio. I moram priznat, pjesma imala tako nekih 400.000 pregleda na internetu, imala jako puno komentara. I što je mene onako dojmilo, ja sam bio presretan, uh-huh, ali znao sam i osjećao sam da to nije ni blizu onoga što bi ona trebala napraviti. Uh-huh. I onda kao da je dragi Bog poželio da se to dogodi, da Marko Livaja objavi na svom Instagramu riječi, samo riječi iz pjesme. I pjesma je eksplodirala. A prije toga, ja bih samo htio reći, prije toga, znači imala je 400.000 pregleda, razgovarao sam sa nekim ljudima koji su rekli, znamo mi za tu pjesmu. To su vam, ja ću reći, to su, ajmo reći, baš pravi domoljubi koji su tu pjesmu prihvatili. I oni su je na različitim događajima koji su bili vezani za domovinu i puštali pjesmu. Dakle, ona je već bila ušla lagano, ali to nije bilo dovoljno. Onda kad se Livaja pojavio, pjesma je doslovno eksplodirala. Vidiš. Da, mislim da to može biti danas i poticaj mnogim ljudima, ne samo mladim ljudima, već ljudima koji evo do kraja života vjeruju u to što rade, u ljubav, naravno, iz ljubavi to rade i nekako, evo, ipak se Bog na kraju pobrine, ako je nešto tako iskreno, da zaista nađe svoj put. Kako si se ti osjećao odjedanput, ja mislim da si i ti valjda čuo, mi smo u Hrvatskoj jesmo, pjesmu sa svih strana, na radiju, na televiziji, na društvenim mrežama, bilo koja objava, uvijek je išla tvoja pjesma. Bile su i druge, naravno, ali tvoja je baš nekako prevladala. Evo. Ma bilo je to vrijeme za mene gdje se ja nisam mogao više snaći. Onaj, mm-hmm. Nisam ja euforičan tip, ali tad me uhvatila euforija. Mm-hmm. Ali opet sam skužio da pjesma prolazi, mm-hmm, i pjesma je okej. Okay, međutim, ja kao autor te pjesme
ostao sam nekako sa strane. I dan danas je tako. Pjesmu uzima kako ko želi, tako sam je ja i stavio da je mogu koristiti svi. Napravio sam i male isječke iz pjesme, tako da ljudi mogu stvarno onaj... Da mogu dijeliti. Ima jedna druga stvar, ljudi rade svoje privatne videoklipove i onda po potrebi stavljaju za podlogu tu pjesmu. Tako da ona ima, ne znam, negdje oko blizu tisuću videoklipova gdje je hrvatska zastava podloga. Ne znam, evo sad zadnje u Splitu čovjek je otvarao hotel u najvišoj zgradi i onda je spuštali su najveću zastavu koja postoji u trenutno u Hrvatskoj uz tu moju pjesmu. I tako, kad se ukaže prilika, ljudi to rade i koriste. Velim, pjesma je prošla definitivno, ja još kaskam za njom kao izvođače. Ja bih htio da... Ali sve to ima svoje. Htio bi ja naravno da budem nekako u rangu sa pjesmom, ali sve to ima svoje. Sve ima razlog zašto i kako. Nije ništa ono... Jer u principu, ja sam hobi pjevač, hobi kompozitor i tekstopisac, sve to meni onako hobi. Ljubav. Da, istina, ali hobi je mnoge ljude i doveo do njihovih današnjih zanimanja, odnosno zvanja. Da. Pa dobro, to je, to stoji. Da. To stoji, međutim, ne znam da li je to za mene sad... Kasno. Da, upravo to, jer stisnule su me godine, energije imam nekako osjećam manje nego što sam imao i tako. Jednostavno, priroda čini svoje, ali mislim ja bih trebao ići u mirovinu i onda kad se to dogodi, tog trenutka ću si dati više truda i jednostavno ću se kanalizirati smjer glazba. Glazba i pisanje i tako dalje. Ono jednostavno da imam više slobode, da se mogu fokusirati na to i baš bih htio pokazati da mogu, jer ja to osjećam, da mogu bolje i pjevati i pisati i svašta nešto. E sad si rekao onu ključnu riječ, a to je osjećam. A osjećaj uglavnom ne varaju nas ljude, ja mislim, da ipak ih moramo slušati i tu neku svoju intuiciju i vjerovati, jel da? Da, bezuvjetno. To je kao nekakav trag, ako smo negdje u pustinji ili u snijegu nekom, pa to je jedini trag što se vidi, to je taj osjećaj. Znači, moram slijediti taj svoj trag, nekakav, da se ne izgubim skroz. Raspričali smo se mi i o sportu i o glazbi, a mi jesmo Hrvati po tome, jel da, itekako poznati. No, Ivane, danas će gledatelji ipak upoznati sigurno i više tvoj glazbeni rad i možda će se, a možda i neće iznenaditi, budući da nam ti dolaziš, odnosno tvoje porijeklo je iz Dervente. Čućemo pjesme koje čini mi se da imaju dosta tog etno zvuka. Možda će to neki ljudi odmah reći, pa to su, znaš, kako osnovno popularno kaže, narodnjačke, jel da, narodne ove pjesme. Da. Kako bi ti, evo, prije nego što mi čujemo sve tvoje pjesme ili bar neke okarakterizirao, evo, možda evo pjesme iz Bosanske Posavine ili evo samo tvoje pjesme, kako bi ti to... Da. Prvo, ja sam samo iz općine Derventa, znači na rubu između općine Doboj i Derventa. Tu sam ja zapravo rođen. Rodio sam se u Doboju, živio u Derventskoj općini. I kad se čovjek rodi u tom podneblju, a onda je on praktički izbombardiran različitim muzičkim, odnosno glazbenim utjecajima. Tako da ja kad sam svoje oči otvorio, ja sam već onda, odmah sam znao da moram pjevati izvornu glazbu iz Bosanske Posavine. Kakva je to glazba? Veliki dio Posavljaka je se doselio od nekuda, a najviše je se doselilo iz Hercegovine i Dalmacije. I ja mislim da ta naša etno glazba iz Bosanske Posavine je nastala, možda će me ekspert demantirati, ali ja to ne znam, ali mislim da jako puno ima, da zapravo to kreće kao da je od gange da su nastale. Ali su ljudi dolazili onako pojedinačno, pa su možda ono kako se ganga pjeva njih više, a ono je, jer mi imamo nekakve ljudske pjesme, tako se to zove. Ljudske pjesme i to mene totalno asocira na te gange. Izvorna glazba iz Bosanske Posavine pjevaju dva čovjeka. Jedan pjeva prvi, jedan drugi. Onaj koji pjeva prvi pjeva relativno ravno i on počima, a drugi koji pjeva ubacuje nekakve ukrase i prati njega. I na kraju ima ono izvlačenje još. I dakle, prvo što sam ja čuo u životu svome zapravo je ta vrsta glazbe, a nju su promovirali najviše braća Begić. Oni su i prvi snimili, te praktički došla je ploča. Ono, prije se snimala na ploča, došla je ploča kad zapjeva Ilija i Marko. Ali ja znam da tebe uvijek čeka tvoja kuća stara i da ona nije na prodaju, jel da? Da, definitivno.
Zapravo čeka me plac od kuće, jer kuću su nam srušili, ali taj plac nije na prodaju. To je, da, aludiranje na pjesmu. Na pjesmu, kuće, tako je. To je pjesma koju je napravio moj jedan veliki prijatelj, jedan jako dobar čovjek. Ja njegovo ime izgovaram sa poštovanjem, zato što vidim u njemu tipa koji je sličan meni, čovjek koji ima jako puno u sebi, ali nije imao priliku da to sve iznese. Nije, jednostavno, život mu nije dozvolio, morao je puno raditi. I dan danas radi jako puno. Martin Petričević. Martin je napisao par pjesama. Mi smo dobri prijatelji. On meni je dao pjesmu "U kuću moja stara, molim te", veli, otpjeva. Ja velim, a hvala ti lijepo. Ovo ne mogu odbiti, jer sam se ježio na tu pjesmu. Pjesma je jako, jako dirljiva. Emotivna je i tako, on je napravio glazbu i sve, ja sam samo otpjevao. Evo, neka onda ona i bude odlična najava za priču o tvome djetinjstvu u Bosanskoj Posavini, pa ćemo čuti i tu lijepu pjesmu "Kućo moja stara". Pitali me kuću da prodam, i onako dugo pusta stoji. Odbio sam prodat, nisam htio staru kuću gdje sam se rodio. Odbio sam prodat, nisam htio staru kuću gdje sam se rodio. Kako prodat uspomene, kako prodat dio mene, kako prodat rodni dom, sve što je u srcu mom. Ej, kućo moja, kućo moja stara, ej, da te prodam, ma nema ti para. Ej, kućo moja, kućo moja stara, ej, da te prodam, ma nema ti para. Neke pare jadne, a u misli na hrliše dani. Otac, majka i mi djeca mala, svi u kući sretni nasmijani. Otac, majka i mi djeca mala, svi u kući sretni nasmijani. Kako prodat uspomene, kako prodat dio mene, kako prodat rodni dom, sve što je u srcu mom. Ej, kućo moja stara, ej, da te prodam, ma nema ti para. Ej, kućo moja stara, ej, da te prodam, ma nema ti para. Mislim da smo se, vjerujem, približili i Bosanskoj Posavini i naravno veliki pozdrav svim našim ljudima i u Bosni, ma i u Hercegovini i diljem lijepe naše gdje god nas gledaju, pa da mi sada čujemo, evo, kako je bilo tvoje djetinjstvo, evo, i što pamtiš, bar neke ovako crtice, znam da ne možeš sve nam ispričati. Pa ja sam čovjek koji je rođen, odnosno dijete koje je rođeno u relativno siromašnoj obitelji. Bilo nas je puno. Ja imam 5 braće, a djetinjstvo su mi obilježili igranje sa loptom, znači nogomet, pecanje riba i glazba, naravno. I glazba je bila opet nekako, valjda, moj, i pisanje pjesama, da, i u to vrijeme sam već pisao pjesme. A glazba je vjerojatno bilo ono što sam ja želio biti u životu, a život me odveo malo na drugu stranu, ali nije istjerao glazbu iz mene. Tako da glazba je bila glavna u mom životu. A kad su te pitali što želiš biti, znaš, ono, kad nas pitaju a što ćeš ti biti kad odrasteš, jesi ti znao već tada odgovor? Ja sam to par puta ovako spomenuo. Vodila je me mama da se na upisu prvi razred osnovne škole. I onda me je pitao direktor škole, on me je tada upisivao, pitao mene, a šta ćeš ti, Ivane, biti kad porasteš? A ja onako, ko iz topa, ono, bum, braća Begić. Ja sam želio biti pjevač, znači već tad sam znao šta ja želim biti. Braća Begić.
I onda, eto, u životu sam onda i napisao tu pjesmu o toj braći Begić, gdje sam zapravo upravo tu rečenicu pretvorio u stihove. Ono, kad ide, kaže, kad sam mali dječak bio, u školu se upisivo, pitali me kad porasteš, šta ćeš biti, čime ćeš se ti baviti? Pa kaže, odgovorih istog trena, jer tu dileme baš i nema, u pjevače, ja ću ići i pjevaću kao braća Begići. Evo, kada smo čuli lijepu priču, onda je red da čujemo i pjesmu koju si ti posvetio braći Begićima. Braća Begići. Mali dječak bio, u školu se upisivo, pitali me šta ćeš biti, čime ćeš se ti baviti. Odgovorih istog trena, tu dileme baš i nema, u pjevače ja ću ići i pjevati kao braća Begići. Ilija i Marko, legende su žive, o njima se priča, ljudi im se dive. Godinama znani, neznani, o braćo Begići, vi ste Bogom dani. Ilija i Marko, legende su žive, o njima se priča, ljudi im se dive. Za života postali su slavni, uvijek bili i ostali glavni. Evo, govorili mi jesmo o Njemačkoj, ali ipak se mi danas nalazimo u gradu Zagrebu. A možda mnogi gledatelji ne znaju da si prije Njemačke ti ovdje živio. Jel da? Da, mm-hmm. Točno. Pa da mi sad evo čujemo i tu zagrebačku priču. Moj odlazak iz Bosanske Posavine. Znači, završio srednju medicinsku i malo sam, mi to kažemo, zujo. Uh-huh. Tražio sam posla, tamo nisam imao šanse nikakve. Uh-huh. To kao i većina naših mladih iz uh-huh. Bosanske Posavine. Nego put nas je vodio sve vamo prema našoj matičnoj državi, prema našem Zagrebu. Uh-huh. Uglavnom je to tako bilo. I meni je to bio prvi moj odlazak trbuhom za kruhom. I uh-huh. na osnovu toga sam i napisao i pjesmu uh-huh. trbuhom za kruhom. Uh-huh. Mislim, ja sam dijete sa sela bio u to vrijeme i grad nisam nešto obožavao. Išao sam u Doboj u srednju medicinsku. Uh-huh. Odem i vratim se i opet ništa. Nisam volio previše grad, volio sam selo. Selo je meni bilo, duša mi je bila ispunjena selom. Uh-huh. I onda kad sam došao ovdje u grad Zagreb, Mein Gott, kako bi rekli Njemci, to je bio za mene šok. Uh-huh. U prvom redu trebalo se tu snaći, naći stan, podstanar i dobro, našao sam brzo posao i u Institutu za tumore i slične bolesti i tu sam praktički, to je bilo moje prvo radno mjesto uh-huh. i posljednje u Zagrebu. Uh-huh. Odatle sam otišao posao u Njemačku iz Instituta za tumore. Uh-huh. Reci mi ovako i našim gledateljima, možda si već i spomenuo, ti si po struci dakle bolnički tehničar, jel da? Ja sam medicinski tehničar. Medicinski tehničar. Mm-hmm. Koliko godina evo već imaš, ako te smijem pitati, radnog staža? Pa prešao sam 40 godina radnog mm-hmm. staža i želim u mirovinu. Želiš, da, da, ja to si rekao. Želim u mirovinu, ako je moguće što prije. Dobro, ja se nadam da ti pa glazba neće pustiti ovoga u mirovinu i da ćeš tu jedan svoj nije. Drugi ovaj dio. Upravo to, želim u mirovinu što se tiče mm-hmm. medicine. Da, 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 da. A htio bih, ako mi dragi Bog dozvoli, ako se to sve posloži kako treba, da, mm-hmm. da pokušam onaj, u glazbi dati onaj svoj nekakav maksimum. Mm-hmm. Da posle kad se okrenem da kažem, ok, to je bilo to, bolje nisam mogao. Uh-huh. Evo, vjerujem da te mogu i pitati. Dosta si i mlad otišao i u Njemačku. Evo, ako nam možeš otkriti što se točno događalo i zašto si to odlučio ovoga učiniti. To je bilo jedno teže razdoblje u tom životu. Pa je, ne volim se uopće ni sjeti toga vremena, ali uh-huh. prvom redu bio je rat ovdje u Hrvatskoj uh-huh. i u Bosni je bio rat. I ja sam čovjek koji se dobrovoljno prijavio, uh-huh. ali morao sam
morao sam, bolnica je tražila da se vratim, da radim. Jednostavno, morali smo biti na radnom mjestu, tako da sam ja ostao u institutu za tumore. I tako dogodilo se nešto meni, morao sam ići kod liječnika i rekao mi je da moram, dao mi uputnicu i rekao je da moram hitno ići na CT glave. Otišao sam na CT glave, onda su oni meni rekli gore na Svetom Duhu da imam tumor mozga. I mislim, to je bio šok, strašan šok. Tamo je moj se sin rodio. A ja sam tad radio, dakle, na institutu za tumore i radio sam sa takvim pacijentima. Taman je to bilo vrijeme kad sam, prije toga sam radio u operacionoj sali na institutu. Mislim, prošao sam više tih odjela i tad sam radio na neurokirurgiji. Baš eto. A neurokirurgija, glava, jel? Mislim, ja sam znao šta mi slijedi, znao sam da moram ići se operirati i da bi morao napraviti kemoterapiju i zračenje. I ono, rat je bio, sad ja mislim, šta sam drugo mogu misliti nego da ću umrijeti. I onda sam se odlučio, neće ja to ništa, idem ja pokušati zaraditi neku lovu, da ostavim ženi i djetetu da imaju šta. Da ono, da ih malo zbrinem koliko toliko. Tako da sam se odlučio na taj korak, nisam ja znao ni njemački ni ništa, imao sam rodbine u Minhenu. Ali kad sam došao u Minhen, isto sam proživio jedan pakao. Jako sam težak put imao da dođem do toga da se uopće zaposlim. Jer bio sam prijavljen kao izbjeglica, jedino na taj način sam mogao doći. A onda su oni počeli te izbjeglice vraćati i ne znam, ja sam 6-7 mjeseci gore, nisam se htio vratiti jer sam uzeo zadnje pare iz kuće. Nisam se htio vratiti samo tako kao poražen i uspio sam na kraju Njemačkoj. Međutim, stvari su se tako razvijale da ja sam otišao gore i jednostavno od tog silnog stresa, od svega toga. To je ono, Njemci kažu Existenzangst, to je strah kako preživjeti općenito gore u toj Njemačkoj i šta će biti sa ženom i sa djetetom. A rat nije bio završen, ja sam otišao 94. U aprilu i prvi put sam uspio pobjeći od ozgo iz Njemačke za Božić. I našao sam posao na Baušteli, ljudi su mi našli na Baušteli posao i to neki ljudi koji... Ja sam bio u Hajmu. Tu sa jedno 300-400 ljudi. Ja bih to nazvao, to je bio moj križni put. Ali iz toga sam izašao kao pobjednik. Jer ono, kako je bilo teško, uspio sam se psihički resetirati na taj način da ne razmišljam o toj dijagnozi. I tako da, evo, i dan danas ja nisam više nikad napravio ni CT, ni ništa. Ta bombica je negdje u glavi, hoće li eksplodirati, neće eksplodirati, ja to ne znam, ja se osjećam vrhunski. Bogu hvala. Da, i psihički sam jednostavno to prošao kroz to i dobro je, sve pet. Ali velim, to su bili tako teški dani, brutalno teški. Jer kad vi radite u zdravstvu i neko vam kaže, i radite sa takvim pacijenta i neko vam kaže, ok, vi sad imate tumor mozga i ja točno znam cijeli kompletan proces što se dešava sa tim ljudima. Aha. Hipofiza sa zada, znači moramo ići operacija kroz nos, treba mi otorinac da on dođe iz nosa praktički da dođe tamo. Je li to nepristupačno? I cijeli taj put sam poznavao i bilo mi je jako teško. Ali eto, velim, taj stres koji sam tamo doživio zapravo mi je napravio to da mi smanji stres koji se stvorio od te dijagnoze. Da, evo zaista mi je dojmljivo čuti evo kako si se istovremeno borio i sa takvom teškom bolešću, a evo istovremeno ti je prije svega na pameti bila tvoja obitelj i da ih evo zbrineš koliko god možeš. Baš jedna velika, velika životna borba. Pa mislim da je to sasvim normalno, da bi to svaki otac ili suprug napravio. Nije mi bilo jednostavno se odvojiti od mladog djeteta, malo dijete. I od mlade supruge, ali sam morao. Jednostavno, doslovno sam morao i otišao sam i na kraju sam sve to odradio tako da sam doveo i moju suprugu i mog sina. Još među vremenu smo dobili čerkicu. Doveo sam ih u Minhen i prošao sam tako nekakav put da bi završio Minhenu. I u Minhenu sam, ajmo reći da sam našao nekakav život, onaj koji je sasvim normalan. Pjesma Trbuhom za kruhom ima svoj nastavak, a to je pjesma Domovina. Zapravo, riječ idu,
to je zapravo ono što se dogodi. Uh-huh. Čovjek traži nekakav bolji život i nađe ga. Uh-huh. I onda mu počne faliti ona polazna točka od kud je krenuo. Uh-huh. Kad je krenuo prema tom boljem životu, a to je opet ta domovina. Uh-huh. Tako da ja sam napisao pjesmu. Čovjek nađe sreću, stvori sebi dom, živi život i bori se u tuđem svijetu tom, ali ljubav ga uvijek za rodni kraj veže. Misli tamo lete. Evo, sad sam zaboravio riječ. Sad ćemo se mi podsjetiti odmah, jel tako? Evo ga, sad ćemo mi onda čuti. Evo baš to što si ti tako lijepo najavio. I vjerujem da će sada gledatelji puno više osjetiti pjesmu kada si ti evo, ispričao sve što si jel da i proživio. Eto ga. Problem je u tome što sam sad, ja sam vrlo emotivan dijelić. Čovjek. Da. Jako sam emotivan i onaj, te slike i sve to skupa, dok mi o tim stvarima pričam, meni to sve leti. Vraćam se nazad i onda me sputava, ne mogu normalno razmišljati. Ali normalno ti razmišljaš i vrlo čvrsto i realno evo i govoriš. To se naravno i osjeti i naravno sami osjećaj. A mi ćemo sada se ipak malo prepustiti i glazbi i čućemo te dvije prekrasne pjesme. Godine su prošle, svuda me je bilo, a slike rodnog kraja ne blijede u meni. U srcu i duši zauvijek će ostati Posavine geni, bosanski korijeni. I riječi oca moga, glasa ponosnoga. Idi sine, nek te život svojim tokom nosi. Zaboravit nikad nemoj, niko si što si. Ma gdje bio, ti se sjeti svoga rodnog kraja. Naših ljudi, naše pjesme, naših običaja. Idi sine, nek te život svojim tokom nosi. Zaboravit nikad nemoj, niko si što si. Gdje bio, ti se sjeti svoga rodnog kraja. Naših ljudi, naše pjesme, naših običaja. Naših ljudi, naše pjesme, naših običaja. Čovjek nađe sreću, stvori sebi dom. Živi život, bori se u tuđem svijetu tom. A ljubav ga uvijek za rodni kraj veže. Srce kući vuče, misli tamo bježe. Često, a tamo je ono moje presveto mjesto, gdje sam rođen, vjerom vođen i presretan bio. Gdje sam njene vrele usne prvi put poljubio. Ja u moju domovinu ne mogu ići često, a tamo je ono moje presveto mjesto, gdje sam rođen, vjerom vođen i presretan bio. Gdje sam njene vrele usne prvi put poljubio. Ovu našu emisiju gledaju sve generacije, to mi je posebno drago, ali ja ipak nekako malu prednost uvijek volim dati mladim ljudima koji baš mogu evo čuti, a možda i naučiti i nešto bolje razumjeti iz iskustva evo možda srednjih ovakvih ili starijih generacija. Sve se više mladih nekako kao da su se podijelili i evo čujem dosta često kažu ma kakvi veli čim završim školu idem van, tu jednostavno nikad ne
neću biti dovoljno plaćen za to školovanje koje sam uložio, za to što znam i što jesam, dok drugi kažu nema šanse da bi ikad otišao i napustio svoju domovinu. Sad je ovo možda jako teško pitanje, evo da si sada evo ti na njihovom mjestu, kako bi razmišljao i možeš li shvatiti i jedne i druge? A naravno da mogu. Čovjek ide, to opet se vraćam na moju pjesmu Trbuhom za kruhom, ide tamo gdje misli da će mu biti bolje. Međutim, to brojke mogu isto tako reći, sve. Ništa meni ne vrijedi ako ja zaradim, kalkuliram sad, na primjer, zaradim 3000 euro u Njemačkoj, a moram te 3000 euro moram da 2000 za stan. Trebam četverosoban stan gdje imam dvoje djece. Znači, moram da 2000, pa sad ja moram još osiguranja i tak te druge stvari. Na kraju ispane zapravo da to što zaradim, potrošim. Uh-huh. A to se dešava i ovdje u Hrvatskoj. Znači, pa onda mi je bolje biti ovdje u mojoj domovini gdje razumijem sve i gdje se osjećam, kao što sam rekao na početku, svoj na svome, nego vani. Uh-huh. E sad može neko reći, gledaj njega, on je sad otišao i on sad nama soli tu pamet. Nije, nego razgovaram sa ljudima ovdje kako imam onu namjeru da se vratim što prije moguće je da se kad se stvore uvjeti. Ja koliko vidim da u Hrvatskoj standard raste i meni bi, ja da sam sad mladi čovjek, nema šanse da bi otišao vani. Uh-huh. Ovog momenta nema šanse da bi otišao vani jer zdravstveni radnik će vani zaraditi možda 1000 euro. Kalkuliram 1000 euro više, ispričavam se. Uh-huh. Ali, kao što sam rekao, troškovi su veći tamo, stanovanja. Dakle, opet dođete na kraju na isto. Uh-huh. Jednostavno, sve se svodi na isto. Hoćete li ušparati nešto ili nećete ušparati? Hoćete li uštediti ili nećete uštediti? Uh-huh. Stvaraju se fantastični uvjeti u Hrvatskoj da mladi ljudi ostanu ovdje. I mene ne čudi ako čujem da se, kao što smo već i čuli, da se mladi ljudi zapravo vraćaju. Uh-huh. A čitam i u medijima i slušam isto i na televiziji da i vlada radi na tome. Znači, ajmo vratiti naše ljude, našu onu elitnu, ja ću reći tu mladu, elitnu radnu snagu, da se vrati u ovu zemlju. Da, mislim, ja nemam protiv nikoga ništa. Apsolutno, poštujem sve, ali bilo bi najbolje kad bi Hrvatska ostala sa našim stanovništvom, našim izvornim stanovništvom ovdje, a ne da imamo, da nam se dogodi da za 10 ili 15 godina imamo ovdje 50% stranaca, a 50% Hrvata. To je laka šansa da se dogodi ako se ne bude radilo u tom smjeru. Ivan, evo vidiš, govorili jesmo, odnosno govorio si naravno o Bosanskoj Posavini, ali mislim da bi danas bilo lijepo ispomenuti ovako neke običaje, neke meni vrlo simpatične stvari. Možda, evo ja osobno ne znam puno ovoga o tome, zato si mi ti danas i gost. Reci mi ovako, sad ćeš ti reći sigurno, ma bi prošla bi, ali evo recimo jedna djevojka iz Zagreba zagleda u momka iz Bosanske Posavine i sad ona dođe ovoga, jel da, u Bosansku Posavinu i recimo ne zna, kako vi kažete, napraviti ispeći pitu. Jel bi prošla? Evo, ja moram sad stvarno onaj, sad se moram vratiti u prošlost. Dobro. Zašto? Zato što je moja supruga, moja supruga Renata, ona je odavde iz Zagreba. Odlično. Da, i ja iz Bosanske Posavine. Mm-hmm. I šta je bilo? Sad mi smo se zaljubili i ja nju odvedem dole kod mene u Posavinu. Mm-hmm. Renata je jedno divno ljudsko biće u prvom redu, znači jedna prekrasna osoba, duševno. I ona kad je došla, znači, ne znam, jel znaš izraz što je moča, što je pura? Znam, pura. Mm-hmm. Ja sam to recimo u mojoj pjesmi Jakolje vijure. Ako je to ista pura po dalmatinski, jel? Pura, ne? Nije. Ne znam onda. Pura, žganci. Žganci, pa to, pura. Da. Moča. Moja mama je skuhala moču, Renata je došla kod nas, moja mama je skuhala moču i Renata je skupa sa moja dva brata blizanca i ja, nas četvero smo jeli iz te jedne posude moču. Uh-huh. I Renata je normalna stvar da ona nije znala raditi pitu, ali tako brzo naučila da to nije to nikakva filozofija. Mm-hmm.
Evo, ona je prošla, pa mislim da bi svaka druga mogla proći isto tako. Ja ovo stvarno nisam znala, samo sam se malo htjela našaliti, ali baš je dobro ispalo. Baš, kod da sam evo, ispekla pitu, tako je dobro ispalo. Ti bi 100% ispjela. Misliš da bi, ha? 100%. Ne bi biti sigurna. Da, dobro. Ako ništa druga, ako ne bi znala razlučiti tijesto, onda kupi se ovo i onda samo se... Ja bi pokazao. Bravo. Evo, baš mi je drago što tako si nam lijepo to ispričao. Što se tiče samog kola i plesanja kola, je li to Renata, tvoja supruga, naučila? Je. Je? Isto? Da. Dobro, ja nisam, ali ona je. Ja ne vidiš. Da, da, da. Neko zna, neko je talentiran i nauči to brzo, a neko ne, ja čitav život i nemam šanse. Svi u kolu, nasmijana lica, među njima i moja curica, a šargijaš ostat će bez vida, sa cura nam on oči ne skida. Nemoj pobro, da te cura čeka, uzet će je druga ruka neka, nego skoči i pokaži svima da u tebi Posavine ima. Cure, žene, starije i mlađe, u kolu ste sve ljepše i slađe. Ajmo noge, zemlja nek se trese, nek se trese, nek nas pjesma u nebo ponese. Cure, žene, starije i mlađe, u kolu ste sve ljepše i slađe. Ajmo noge, zemlja nek se trese, nek se trese, nek nas pjesma. Baš danas je lijep dan, a mi sada čujemo, vjerujem da će naši dragi gledatelji čuti ovdje u pozadini crkvena zvona i odmah mi dragi Bog tu šapće, popitaj Ivana što mu i koliko mu znači vjera evo u njegovom životu. Pa od malih nogu, znači od malih nogu mama me učila da vjerujem u Boga i to je ostalo u meni. Ja sam kao dijete bio ministrant u crkvi, vjera je tu. Kad smo snimali sad ovaj zadnji spot na moju novu pjesmu, ja definitivno tvrdim da je Bog bio na mojoj strani, da me je vodio kroz ovo sve. Evo da napravim malu usporedbu. Recimo, kako doći do tako poznatih ljudi, tipa našeg legendarnog Ivice Kostelića ili Zlatka Dalića i svih drugih sportaša. Normalno nemamo šanse i nije lako doći do njih, zato što ti ljudi žive svoje privatne živote i zauzeti su jako. Zauzeti su, vrlo su zauzeti, jako su zauzeti, baš tako. Međutim, meni je to uspjelo. A uspjelo mi je samo zato što ja mislim da mi je dragi Bog pomogao. Definitivno. A htio bih istaknuti naše sportaše kao ljude. Znači, nisu oni samo što su vrhunski sportaši, nego su i vrhunski ljudi. Evo, krenut ću recimo od Dubravka Šimenca, koji me je oduševio. Meni je to riječima teško opisati. Kako je taj čovjek produhovljen, kako on nosi u sebi dobrotu. To dobrotu sam osjetio kod Zlatka Dalića i kod Gojuna. E, a ti si evo krenuo sa tim mojim malim, ono što smo čekali, ili taj šećer na kraju, iznenađenje, a to je naravno tvoja prekrasna pjesma o kojoj sam te htjela pitati. I evo sad si sam ispričao, znači, kako si došao do tako velikog broja ljudi. Mi ćemo danas naravno i vidjeti taj spot. Za početak samo mali isječak dok razgovaramo. Vidjet ćete tu, dragi gledatelji, zaista mnoga poznata, ma ne samo poznata, nego lica koja su toliko napravila za naš sport, za našu domovinu. Eto, zato i vežemo, jel da, i to i navijač naše i sportaše i domovinu, sve je to u jednome. Ali Ivane, prije svega moram te pitati, naziv te pjesme David i Golijat, pa zaista onda te je, nema sumnje da te nadahnuo dragi Bog. Pa je, ali evo prije nego što to odgovorim, htio bih reći zapravo kako je uopće nastala ta pjesma. Dobro. To je isto jedan vrlo, opet je to, ja to zovem to dragog Boga poklon. Mene je zvao gospodin Željko Bulić. Željko Bulić je rođak od Mate Bulića i on je mene zvao
telefonski dobio moj broj telefona i rekao, Ivane, ja želim da ti napraviš pjesmu za nas navijače. Jer on je vođa i on je jedan od vođa navijačke udruge Mi Hrvati. I on veli, mi imamo jako puno pjesama, sve su one dobre, sve su super, ali ne možemo ih mi pjevati gore na tribini. Ove nove pjesme koje su. Ja sam njim rekao, Željko, ja to ne mogu po narudžbi napraviti nikako. Nisam ja taj tip, ja radim spontano. Međutim, eto, dragi Bog, ja opet kažem, htio, ja sam čačko malo po mojim zapisima i kako mi treba, uvijek mi treba neki mali okidač da napišem pjesmu. Imao sam zapis nešto o Davidu i Golijatu. I tu je se rodila ta priča. David, Golijat. Zašto David i Golijat? Zato kad god Hrvatska igra negdje. Mi smo mali narod. Jako često se zna, jako se često čujemo ovo je David protiv Golijata. Zapravo mi smo mali narod, a igramo protiv tih velikih naroda, velikih nacija i pobjedimo ih. Tako meni sad jedan čovjek napisao komentar, a mi smo u našim glavama Davidi, da mi umišljamo, a drugi nas vide kao Golijate. Zapravo da smo zapravo ogromni. Možda smo ogromni po našim rezultatima, ali mi smo zapravo jedan mali narod i odatle zapravo dolazi ta usporedba. To je metaforički, jednostavno. Evo, to je to. Mislim da je to neko objašnjenje. Ne znam da li sam to sad dobro uspio objasniti. Odlično. Ja bih samo još dodala, rekao si pobjedimo ih i to zaista čudesno ih pobjedimo uvijek. Tako da, jel da? Da. Nevjerojatno, da. I to uvijek dramatično. I otuda je odmah počinjemo rame uz rame, pišemo drame. Pa po tome smo poznati, da. Ali ja mislim da nam baš to i paše. Malo volimo zakomplicirati, ali ove na kraju izađemo kao pobjednici. Tako je, to je naš temperament, a ništa bez toga i naravno bez ljubavi i bez strasti. A mi ćemo evo sada napokon, nakon toliko priče i čuti tu zaista, evo meni, ja sam ti odmah pohvalila prekrasnu, prekrasnu pjesmu David i Golijat. Idemo, dečki. Rame uz rame. Oni su jaki, ali mi smo najjači kad je najteže. Idemo! Iznad svih! Hrvatska! Za narod svoj, za anale, nikog ne mazimo. Sve redom kazimo, idemo braćo u finale. Kad stane Hrvat uz Hrvata, opet će David Golijata pobjediti. Srcem, al časno, idemo sada najjače za zemlju svetu, najljepšu na svijetu i najbolje navijače. Kad stane Hrvat uz Hrvata, opet će David Golijata pobjediti, Hrvatska prvak će biti. Kad stane Hrvat uz Hrvata, opet će David Golijata pobjediti, Hrvatska prvak će biti. Hrvatska, kad stane Hrvat uz Hrvata, opet će David
Ivane, evo sa tvojom, a i našom, jer si nam je darovao prekrasnom pjesmom David i Golijat. Približili smo se evo i snimanju današnje emisije. Hvala ti od srca, evo ime naših gledatelja i moje osobno što si nam danas bio gost i zaista na najljepši način povezao ove sportske, odnosno nogometne ili nogometačke dane koji su jel da pred nama. A evo vidimo da isto tako ništa ne ide bez osjećaja ljubavi prema svoje naravno domovini i osjećaja prema svakom čovjeku. Hvala ti puno. Da. Hvala. Hvala tebi da si me pozvala. Meni je to izuzetna čast. To mi može isto poslužiti kao jedna nova promocija za moju novu pjesmu. I počašćen sam stvarno. Da. I volio bih ponovo doći sa nekom novom pjesmom. To bi značilo da sam uspio. Biće mi zaista drago. Evo, zamolit ću te onda samo još jednu pisanu uspomenu u naš spomenar. Opet će David Golijata pobjediti, Hrvatska prvak će biti. Čast i zadovoljstvo bilo mi je biti ovdje sa cijelom ekipom. Hvala od srca. Svako svojim putem mora, sine, tako nam je suđeno od Boga. To je isječak iz moje pjesme Trbuhom za kruhom. Hvala ti od srca. Ma hvala tebi. Bitšen. Danke. Hrvatska.